autodrama stvaranje. Predgovor. Godina 1914. nikada neće biti zaboravljena. Izbio je svjetski rat bez presedana u povijesti. Još jedan događaj bez presedana se je dogodio. Film Fotodrama stvaranja premijerno je prikazan 1914. Njegovo miješanje slajdova i pokretnih slika sa sinkroniziranim zvukom očaralo je publiku. Nikad prije nisu zvuk i boja bili ugrađeni u produkciju epske duljine. Oborilo je sve rekorde ne samo u tehnologiji, nego i u broju prisutnih, koji je konstantno bio astronomski. Prikazivana tijekom 2 godine diljem Sjedinjenih Država, Kanade i Zapadne Europe, Fotodrama stvaranja oduševila je rekordan broj publike. Daleko trajnija bila je njena poruka, koja je sačuvana u ovoj maloj knjizi, objavljenoj 1914. Nikada prije nije bilo predstavljeno tako sveobuhvatno biblijsko objašnjenje povijesti. Predvidjela je da će naše vrijeme doživjeti vrijeme nevolje, kakve nikada nije bilo otkako je naroda. Daniel 12.1, Matej 24.21, što bi uvelo zlatno doba ljudske povijesti. Arnold Toynbee, dekan suvremene povijesti, označio je naše doba kao neviđeno vrijeme nevolja. Zlatno doba Kristovog kraljevstva će uslijediti. Urednici su se uvelike pobrinuli za reprodukciju ovog sveska kao verzije u potpunoj boji oglašenog originalnog sveska scenarija uvezanog u tkaninu na izvornoj stranici sa autorskim pravima. Izvorna publikacija je tiskana u crno-bijelim slikama, reproducirana tintom crvene magente. Originalni stakleni, ručno oslikani slajdovi digitalno su retuširani i poboljšani. Okvir oko svake stranice pažljivo je ponovno nacrtan. Naslovnica je rekreirana praćenjem originalne tiskane korice. Prva lekcija. Božja slava u nebesima. Strah je Jehovin početak mudrosti. Bezumnik je u srcu svome rekao, nema Boga. Dan danu iznosi besjedu i noć noći obznanjuje spoznaju. Nebesa objavljuju slavu Božju. Psalam 111, 10. stih, 14. 1. stih, 19. 1. i 2. stih. Uvažavanje beskonačne moći stvoritelja i vlastite malenkosti trebalo bi nas učiniti poučljivima. Proučavanje stvaranja je ključ znanja. Pomoću ovog ključa počinjemo shvaćati da je jedina dostojna ambicija surađivati s dobronamjernim zamislima našeg stvoritelja u pogledu njegovog stvaranja. Planeti našeg sistema u usporedbi s našim suncem su kao ništa. Zamislite sunčev promjer onoga velike bačve brašna. Jupiter bi se usporedio kao mala naranča, Zemlja i Venera kao grašak i Merkur i Mars kao sjemenke maline. Sunce je 300.000 puta veće od naše Zemlje. Vlak brzinom od 48 km na sat mogao bi obići Zemlju u jednom mjesecu, ali 340 godina bilo bi potrebno za putovati opsegom Sunca. Naš dan i noć rezultat su zemljine rotacije oko vlastite osi, dok njeno kretanje oko sunca obilježava našu godinu. Planeti bliže suncu imaju kraće orbite, a time i kraće godine, dok udaljeni imaju duže godine. Godina dana na planeti Merkur bi bilo jednako 3 naša mjeseca.
Na Neptunu, koji je najudaljeniji, godina je jednaka 164 zemljine godine. Ipak, naše je Sunce samo jedna od nepomičnih zvijezda, od kojih najviše suvremene astronomske metode procjenjuju da ih ima 125 milijuna. Oko svake od ovih fiksnih zvijezda nesumnjivo se vrte planetarni sistemi poput našeg. Tako računano, postoji 1000 milijuna svjetova. Čak i ovo nije granica. Ako bismo stajali na najudaljenijoj i najmračnijoj zvijezdi, ne bismo trebali sumnjati da bi od tamo vidjeli još mnogo toga. Zaprepašteni smo veličinom svemira. Znakovi zodijaka dobro ilustriraju različite dijelove nebesa, vidljive u različitim godišnjim dobima.